Lijep pozdrav i dobrodošli u novi podcast. Sa mnom je danas Mirela Španjol, poslovna konzultantica, direktorica i vlasnica tvrtke Ciceron Komunikacije, specijalizirane za treninge iz područja retorike, komunikacijskih te prodajnih vještina i leadershipa. Bog draga Mirela i hvala vam puno što ste danas ovdje sa mnom. Hvala na pozivu. Možete nam se vi možda malo detaljnije predstaviti? Pa šta reći uz ovo sve skupa, ovo je 20 godina poduzetništva i Ciceron Komunikacija, ime se sve govori, ime Cicerona naravno. Krenula sam od retorike, komunikacijskih vještina nakon što sam 12 godina radila u prosvjeti, odnosno u školi stranih jezika. I tu sam stekla ta nekakva metodička iskustva, onda sam specijalizirala retoriku na univerzitetu u Tübingenu i zapravo sam možda jedna od pionira baš razvoja govorništva i javnog nastupa u Hrvatskoj i ne samo u Hrvatskoj nego u regiji. I kažem, po imenu smo nekako i prepoznatljivi. Iza nas je preko 1000 treninga, radionica, javnog nastupanja, poslovnog prezentiranja. A u zadnje vrijeme što radimo je škola govorništva koju smo ponovo aktualizirali nakon nekoliko godina, koja ide modularno i evo sad je završila upravo prije 2 tjedna prošla generacija gdje su ljudi kroz 6 modula se učili vještinama javnog nastupanja, opuštanja, pogotovo oni koji imaju tremu pred javni nastup, a svi smo danas u tom javnom nastupu, svi moramo nešto govoriti, javno nastupati, prezentirati i tako dalje, gdje smo vježbali od strukture, do nekih glumačkih tehnika i vještina, što je ujedno i moj hobi. Da, evo kad ste već spomenuli svoju školu govorništva Ciceron, znam da kroz nju doprinosite brojnim ljudima i evo upravo ovo što ste rekli, učeći ih o vještinama javnog nastupa, podizanja samopouzdanja i jačanja komunikacijskih sposobnosti. Osim toga, znam da se bavite i coachingom, kroz kojega onda promovirate taj balans privatnog i poslovnog. Kako naći zaista taj dobar omjer privatnog i poslovnog, a putem ne pregorjeti? To je ono pitanje svih pitanja i pitanje zbog kojeg uglavnom klijenti dolaze na coaching. Ja sam dosta poznata po business coachingu kojeg radim već 15 godina, posebito na području komunikacija. Međutim, ljudi kad dođu zbog komunikacija, recimo zbog problema što imaju, što su konfliktni ili kažu da su, kažu poslali su me ovdje kod vas, organizacija, jer mi kažu da sam agresivna, ili da sam previše povučena i tako dalje. I onda radimo zapravo na tome šta je zapravo uzrok ponašanja. Znači svaki coaching kreće od postavljanja ciljeva. Znači kad vi imate jasne ciljeve, šta vi želite postići i kako znate da ćete to prepoznati. Znači ako ja želim biti bolji govornik ili želim biti bolja komunikatorica kao lider, šta ja zapravo želim postići i kako ću ja znati da sam to postigla. Znači u coachingu je meni super, za razliku recimo od psihoterapije, u coachingu je super što imate ograničeno vrijeme u kojem morate postići jedan jasno određeni cilj. Dok psihoterapija može trajati godinama. A vi u coachingu u 5-6 susreta riješite jedan problem. Zato što idete od postavljanja ciljeva koji je vrlo jasan, mjerljiv i u određenom vremenskom roku ostvariv. Znači to su oni smart ciljevi. I ja mislim da je najveći problem ljudima koji dolaze na coaching postaviti cilj. Zapravo jasan cilj. Znati šta hoćeš u stvari, šta hoćeš postići. Onda mi se koristimo alatima kako ćeš do toga doći. Ali ako ti znaš da imaš problema u komunikaciji, da te ljudi vide kao preagresivnu osobu ili kao obrnuto, recimo, što je kod žena češći problem, kao postavljanje granica i ne znati se zauzeti za sebe, onda moramo ići ipak malo terapijski, da tako kažem, u djetinjstvo i tu mi dosta koristi terapeutski pravac, transakcijska analiza koja je baš jako dobra, koju sam završila prije 2 godine, tako da sam praktičar transakcijske analize koja mi pomaže da detektiram šta su uzroci nekog stava ili nekog ponašanja kod ljudi. I sad je tu meni zanimljivo što je kod žena koje dolaze na coaching češće problem nametanja vlastitih granica, postavljanja granica i nametanja recimo uvjeravanja nekog u nekakve svoje. One se češće povlače, manje su asertivne od muškaraca.
jer su tako odgojene, jer je jednostavno sredina i morate se vratiti nekad u to djetinjstvo. Jel? Sredina ti kaže budi dobra, budi pristojna, djevojčice su takve, moraš svakoga pozdraviti i tako dalje, dok je kod muškaraca problem što oni moraju biti snažni, oni moraju biti jaki, oni ne smiju plakati, baš sam nedavno čula jednog tatu kako kaže djetetu, ajde nemoj plakat kao neka curica. Ja? Znači i tu je zapravo već vidim i buduće kandidate za coaching, jer on će morati sve rješavati samo, ne smije pokazivati emocije i to je veliki problem što ljudi, pogotovo muškarci na poslu, misle da to nije mjesto gdje se pokazuju emocije, kao da su emocije samo ljubav, ne znam, i tako dalje. Emocije su i tuga i razočaranje i neke stvari koje moraš ljudima koje vodiš iskomunicirati. Međutim, muškarci se to često ne usuđuju raditi. Tako da je to jedna kombinacija coachinga i tehnika koje pruža trening javnog nastupa i jedna odlična kombinacija individualnog i grupnog rada. Da, a znam da u svom iskustvu također surađujete i s velikim i malim poduzećima, jel? Odnosno s njihovim zaposlenicima, ali i direktorima. Pa evo, sad ste nam tu svašta nešto nabrojali, a što biste kod njih istaknuli kao njihov najveći izazov na putu osobnog razvoja mentalnog zdravlja? Znate što je najveći problem ljudima općenito? Pogotovo kad su ljudi mladi negdje do 45, ajmo reći. To što većina ljudi zapravo sluša šta im drugi govore, šta bi oni trebali biti, kako bi se oni trebali ponašati, koliko djece bi trebali imati, šta je posao, kako posao treba. Znači, orijentirani su više na taj materijalni aspekt i definiranje uspjeha isključivo kroz materijalno i onda ulaze naravno u burnout jer daju više nego što treba, rade prekovremeno, ne znaju naći taj balans između privatnog i poslovnog i zapravo ne poznaju sebe, jel? Ne znaju šta je njima vrijednost, njihova vrijednost. Jer samo tako možete postići balans između privatnog i poslovnog ako ti znaš ko si ti, šta su tvoje vrijednosti, znači da li je to stvarno da imaš, ne znam, BMW i da ne znam, stan od 190 kvadrata, ili su tvoje vrijednosti da želiš zapravo imati dobar posao koji te ispunjava, koji ima svrhu, u kojem se dobro osjećaš, a ne slušati drugi ljudi. Jesi ti normalan, hoćeš sad dati otkaz na tom radnom mjestu pa imaš dobru plaću, imaš ovo, imaš ono. Znači ne slušaju sebe, ne slušaju svoju intuiciju i onda dolaze na coaching zapravo već nesretni. Dolaze nesretni jer imaju sve, ali to nije to. U materijalnom smislu imaju sve. Znači, rad sa pojedincima i sa grupama je određivanje vlastitih vrijednosti, vlastitih uvjerenja. I recimo tu dosta koristim iz transakcijske analize koja mi sebi zabrane sve stavimo. Od zabrana na uspjeh do zabrane na bliskost. Jel? I to se sve onda na kraju reflektira u poslu, a da ljudi toga nisu svjesni. Znači posao coacha i trenera je osvještavanje o tome da svaki pojedinac zapravo nađe šta je to što njemu stvarno čini ravnotežu između poslovnog i privatnog, šta je onda, kad je dovoljno, kad je dovoljno dobro, pa onda imate one perfekcioniste koji daju više od onoga što trebaju davati, jel? I onda idu u burnout zato što deliveraju ili isporučuju više od onoga što je zapravo potrebno. Jel? Znači ne znaju odrediti kad je dovoljno dobro. Pa onda imate znači to su perfekcionisti, pa onda imate te koji su snažni, koji su naučili kroz djetinjstvo i kroz školovanje da moraju sve rješavati sami. Oni recimo ne znaju delegirati. I onda u timskom radu imaju problema jer svojim ljudima ne znaju delegirati. Mislim, ja ću to brže, ja ću to bolje, ne, to je meni 10 minuta ili 15 minuta. I onda zapravo ne dozvoljavaju ni drugim ljudima da se razviju, a oni sami preuzimaju poslove koji više mikromenadžiraju, mi to kažemo, ali koji više zapravo nisu uopće u njihovoj domeni. Znači, znati delegirati znači da morate odustati od nekog autorstva, i od nekakve samostalnosti i osjećaja da ćete vi najbolje riješiti stvari, i pustiti ljudima da se i oni razvijaju. Evo, to su, znači, delegiranje, upravljanje vremenom, upravljanje prioritetima, donošenje odluka. Sve su to teme koje se rade na leadership treninzima koje mi radimo i najbolje rezultate imamo kad kombiniramo treninge i između treninga, između dva modula, individualni coaching. Znači da ljudi stvarno integriraju to što su naučili, jer jednokratni treninzi nemaju previše smisla. Naučiš ih nešto i onda oni odu i sad ti više nemaš dalje kontrolu nad tim da li oni to zaista primjenjuju ili ne.
I kao coach i kao trener imam najbolje rezultate kad se to jedno i drugo objedini i oni su zapravo najzadovoljniji. Kad vide stvarno da se dogodila promjena. Jer smisao coachinga je da se nešto promijeni. Znači da ne radimo više na način i ne razmišljamo više na način na koji smo do sada razmišljali. Da se riješimo nekih ograničavajućih uvjerenja, da je nešto nemoguće, ja to ne mogu, to nije za mene, ja nisam dobar u javnom nastupu. To su sve gluposti, jer su ovo sve tehnike. Znači sve se da naučiti. Da. I izvježbati. I izvježbati. Baš u javnom nastupu kažu poeta nascitur, još Ciceron. To je rekao poeta nascitur, orator fit. Znači, pjesnik se rađa, znači za to moraš imati talent, ali govornik se postaje vježbom, fitnessom. Je, istina. A ovdje nam se u cijelu ovu priču odlično uklapa i muzikoterapija. Čije su tehnike opuštanja uz glazbu su se također pokazale zaista izvrsnima upravo kod poduzetnika i ljudi u firmama. Vjerujem da ste nekako i sami imali iskustva s glazbom, sa moćnim djelovanjem glazbe, koja nekada zaista može imati jedan pravi terapijski učinak. Glazba je za mene jako važna. Ja sam u mladosti svirala gitaru i to je bilo za mene tada, ja ne znam zašto sam to prestala, s vremenom okrenula sam se nekim drugim umjetničkim granama, kao što je na primjer gluma. Ja obožavam glumu, ja idem na kako se to kaže, amatersku glumu i tu je puno isto pokreta. Glazba u meni izaziva, znači spaja više elemenata, od toga auditivnog do zapravo podizanja količine endorfina, to vi znate te bolje puno od mene, do izazivanja na pokret, na gibanje. Znači spaja nekoliko različitih taktilnih gibanja, osjeta koji su svi relaksirajući. Ja osobno obožavam glazbu i onda kad sam svirala gitaru, svirala sam i klasičnu gitaru. Kad sam bila trudna, slušala sam Vivaldija. Znači, jednostavno uvijek za neko razdoblje života uvijek imam glazbu koja me vraća u to razdoblje života. A sada koristim svaki trenutak, idem pješice recimo na posao, stavim slušalice i svaki dan slušam glazbu do posla. A znam navečer sjesti u svoj auto i onako kad je manje prometa po Zagrebu, vozit se i samo slušati glazbu. Za mene je to strašno terapijsko djelovanje, ja se tako opuštam uz tehnike disanja koje uvijek idu uz javni nastup. Glazba, ako je uz to vezana, recimo i na individualnim coachinzima, kad radimo sa slikom, sa fotografijom, kad radimo sa tim art tehnikama, uvijek je uključena u to glazba. Znači, to je u Points of View tehnici, to je takozvana pauza, gdje ljudi uz glazbu uđu u to meditativno stanje da bi se otvorili za neke uvide koji su intuitivni, a koji nisu ovo na kognitivnoj razini. Tako da obožavam glazbu, disanje koje je vezano uz to, ljudi koji pjevaju znaju i duboko disati, tako da na treninzima uvijek oni koji su išli ili pjevaju ili su išli na nekakve, ili su recimo pjevaju u klapama, jako dobro znaju tehnike dubokog disanja koje su užasno važne za eliminaciju treme. Tako je. Znači sve je na tom dahu. Mi uopće nismo svjesni toga što dalje i što duže se bavimo ovim poslom. Vježbe za glas i dikciju koje radimo u okviru naših treninga škole govorništva ljudima postaju sve važnije. Jako smo se udaljili od toga. Ubrzali smo dah. Zato smo u stresu stalno. Znači naučiti se duboko disati abdominalno, opustiti se uz to i pustiti svom tijelu da nas vodi. Ja sam baš išla i na neke treninge disanja kod kolegice koja radi u Osijeku, Maja Diklić, i ona mi je super osvijestila isto neke tehnike dubokog disanja. Znači mi koji radimo na sebi, ja mislim da svaki čovjek treba krenuti od disanja, a na to se nadovezuje glazba, pokret, ples i tako dalje. Baš ste lijepo to sve zaokružili, odlično. A proces kojega evo i sama ja prolazim s klijentima u muzikoterapiji, često zapravo objašnjavam i kroz postulate transakcijske analize koju ste već u par navrata ispomenuli. Ona je meni zaista godinama velika strast i volim reći da mi je to jedna od dražih psihoterapijskih tehnika. Pa što biste nam još rekli, želim se još malo osvrnuti na to područje transakcijske analize. Kako zapravo uspostaviti tu ravnotežu između naša tri ego stanja, roditelja, djeteta i odraslog? Meni je to je jedna od najpoznatijih naravno koncepata transakcijske analize, ta tri ego stanja.
Sad što se tiče same ravnoteže, meni je u praksi se pokazalo najboljim prvo osvještavanje. Znači ta nekakva psihoedukacija klijenata gdje oni uopće da shvate da ta 3 stanja ravnopravno žive u nama i da na sva 3 imamo pravo. I onda ljudi misle obično, recimo, kod toga da je odrasla osoba, ona je asertivna, ona je uvijek staložena, ona uvijek donosi dobre odluke, da je ona najbolje stanje. Međutim, ja sam baš upravo obrnuto, recimo, primijetila kod nekih klijenata da imaju previše odrasloga u sebi. Koliko god je on dobar, razuman i tako dalje, da su zatomili dijete, na primjer. I to buntovno dijete. I to buntovno dijete koje nekad, koje se usudi reći ne i koje se usudi postaviti granice i koje se usudi biti ljuto, bijesno, razdraženo. Ili recimo zaigrano dijete koje se voli igrati. Ja? Znači ljudi su zaboravili se igrati. Tako da za mene je ravnoteža između ta 3 ego stanja za svakog čovjeka drugačija. Jer kod nekoga prevladava onaj kritički roditelj i onda su to oni menadžeri koji stalno kritiziraju ljude, a koji ne vide ono dobro što su ljudi napravili i to ljudima nedostaje. Onda imate tog podržavajućeg roditelja koji samo hvali ljude oko sebe. I to je ugodno, jako je lijepo i ugodno raditi sa podržavajućim roditeljem. Jel? Ali taj podržavajući roditelj isto ima u sebi neko dijete koje bi isto nekad htjelo reći ne i niste to dobro napravili i tako dalje. Tako da za svakoga od njih meni je prvi korak osvještavanje. Znači koja od ta 3 ego stanja je meni prevladavajuća kao osobi, mojoj ličnosti. Kad to detektiramo, onda idemo vidjeti šta mi fali. I prepoznavanje u određenoj situaciji, recimo kad se svađamo, kad smo u nekoj konfliktnoj situaciji, prepoznavanje iz kojeg ja ego stanja sada reagiram, je već 90% posla. Onda ti možeš onda kad ti znaš ovo sada govorim iz buntovnog djeteta i sad baš neću i baš imam pravo na to da neću, ali si onda svjestan i posljedice toga kako buntovno dijete može biti kažnjeno. Jel? Ali ako mi to odabiremo, znači meni je ovdje najvažnije da mi tu ravnotežu postižemo kroz odabir. Znači ja biram iz kojeg stanja ja ću reagirati, a ne da mi to dođe instinktivno pa da poludim, pa onda poslije se ispričavam, pa onda kažem to sam ja sam takva, znaš, nemoj mene uzimati za ozbiljno ili tako dalje. Znači da ljudi prepoznaju, da probaju pronaći u sebi svjestan odabir ego stanja iz kojeg oni reagiraju. I baš mi je zanimljivo da to i muzikoterapija zapravo koristi kao alat. Više bih rekla da ja zbog svoje osobne preferencije koristim i malo kombiniram, ali muzikoterapija kao takva ne kombinira. I evo za kraj bih vas još samo pitala, već ste tu spominjali nekakve korake sad, ali koji bi nam nekako bio najvažniji korak u borbi protiv burnouta? Ja mislim da je najvažnija stvar za svakoga za prevenciju bilo kakvog burnouta pa i bolesti koji iz toga posljedično proizlaze, upoznavanje sebe. Znači kad ti poznaješ sebe, kad ti znaš šta tebi treba, šta ti u sebi trebaš hraniti, šta je ta glad koja postoji u tebi da radiš prekomjerno ili da se daješ previše ili prepoznavanje znači svojih kapaciteta stvarnih ili možda radiš posao koji ti je prezahtjevan ili koji ti je predosadan ili nisi u onom što mi kažemo u coachingu u flow, nisi u onome što ti daje ono najbolji osjećaj da zaboraviš na vrijeme. Koliko vremena dnevno provodiš u tome što te stvarno istinski veseli. Znači upoznavanje sebe, svoje osobnosti, svog načina funkcioniranja, svojih vrijednosti, osvještavanje svojih uvjerenja, svojih zabrana koje smo si dali je prvi korak i najvažniji od kojeg svaki čovjek treba krenuti. Međutim, nije to za svakoga. Znači da biste krenuli u to istraživanje sebe, treba imati hrabrosti i radoznalosti. Jer ja sam shvatila da nekim ljudima kad krenu kopati po sebi da je to još gore. Mislim, još je gore, neki treba ljude jednostavno pustiti. Ako nemaju stvarno istinsku potrebu za promjenom, onda mi kažemo da je osoba uncoachable. Znači, ako ga neko pošalje, ne možeš ga coachati jednostavno. Neko ga pošalje i kaže mu popravite ga dajte mu on je, ne znam, ovakav i onakav, vrijedan nam je, ali previše, ne znam, ima problema sa klijentima, ne znam, stalno je u nekim konfliktima i tako dalje, a on to ne misli. Znači, vi ne možete ništa napraviti s njim. Nema te tehnike i metodologije koja njega može uvjeriti ako on ne vidi da je problem u njemu i da ide prema nekakvoj vlastitoj propasti, odnosno ili bolesti ili burnoutu ili gubitku posla recimo i tako dalje. Tek kad osoba znači osvijesti da želi neku promjenu u životu, kvalitativnu, čak i ako je u nekoj dobroj situaciji, sa tog mjesta on može
ići prema više. I one reći, ok, ali ovo nije moj maksimum. Idem vidjeti šta još mogu napraviti, krene raditi na sebi, onda vi možete postići neke rezultate. Znači postizanje maksimalnih potencijala. Ali ako osoba ne vidi da je u njoj problem, a svi drugi misle da je, vi imate čovjeka s kojim ne možete napraviti ništa. Dok ne dođe do trenutka kad će mu se nešto dogoditi, recimo otkaz, razvod, ne znam, ako govorimo privatno i tako dalje, kad on dobije taj feedback protiv kojega ne može, onda će možda početi raditi na sebi. Da. Ali evo, nikad nije kasno i držimo palčeve da što više ljudi bude osviješteno i da što više ljudi ulazi u proces što coachinga, što psihoterapije, jer kako ja volim danas reći, to više nije postao nikakav luksuz, nego je to istinska potreba svakoga od nas. Apsolutno. I ovo je baš pravo vrijeme nakon svega što nam se dogodilo da počnemo razmišljati o sebi i šta možemo napraviti za sebe da bismo poboljšali svijet u kojem živimo. Tako je. Hvala vam puno, Mirela, što ste danas bili moja gošća. Hvala vam na pozivu, Tena. A vi, dragi gledatelji, ako želite još upijati ova zrnca mudrosti naše Mirele, Mirela vam poklanja od srca svoju knjigu, tako da ćete sve detalje moći pronaći u opisu ovoga videa. Isto tako, ako vas zanima muzikoterapija, također ćete na jednom linku u opisu videa moći pronaći sve detalje o programima u području poslovno primijenjene muzikoterapije. Hvala vam na gledanju i vidimo se neki sljedeći put. Lijep pozdrav!